Ovako, ja smatram da smo mi ovu informaciju, ovaj polugodišnji izvještaj trebali imati svakako prije usvajanja prvog rebalansa budžeta, pa bi na osnovu ovoga izvještaja mogli možda bolje planirati i rebalans budžeta i prihode i rashode do kraja ove godine, ali šta je tu je, pomalo mi je bespotrebno u ovome momentu raspravljati o polugodišnjem izvještaju kad smo mi to sve već jednom, da kažem, pretresli prilikom razmatranja prvog rebalansa i usvajanja prvog rebalansa budžeta za ovu godinu. Ali evo, iskoristit ću ipak priliku i vrijeme da se osvrnem na ovaj polugodišnji izvještaj i da spomenem neke stvari. Ići ću redoslijedom kako su ovdje navedeni, od pozicije broj 14. Znači, ja sam prije 78 dana, tačno je danas, postavio jedno odborničko pitanje i tražio sam da mi se dostavi informacija o utrošku sredstava za svaku manifestaciju pojedinačno. 78 dana, gospodine predsjedniče, čekam odgovor i nisam ga dobio, a radi se o utrošku, kažem, sredstava, troškovi manifestacija od posebnih interesa za promocije grada. Dalje, troškovi komunikacija voznog parka i tako dalje, i to sam pitanje postavio gradonačelniku isto prije 78 dana, nisam dobio odgovor vezano za putne naloge, neke po meni, kako sam čuo, fiktivne uposlenike, ali htio sam da dobijem zvanične dokumente gradske uprave pa da vidim da li postoje fiktivni uposlenici u ovoj gradskoj upravi, ko koristi vozni park za vozanje predsjednika DNS-a, da li je postojao putni nalog izdat od nadležnog odjeljenja službe vas, gospodine gradonačelnice, da službeno vozilo i uposlenik gradske uprave voza na sastanke koalicionih partnera predsjednika DNS-a, i to 78 dana čekam odgovore. Dalje, imaju još to dva pitanja na koje čekam odgovor, znači 4 odbornička pitanja, nisam dobio odgovore kasnije, iako je rok najdalje 30 dana, znači skoro 3 mjeseca. Dalje, gospodine predsjedniče, pozicija 48, ostali nepomenuti rashodi bruto naknade odbornicima i funkcionerima. Poslovnik Skupštine grada Prijedora, član 24, kaže: odbornik koji neopravdano izostane sa zasjedanja Skupštine i sjednice radnog tijela nema pravo na naknadu za mjesec u kojem je sjednica održana. Evidentno je da u posljednjih mjeseci i u toku ove godine određen broj odbornika neopravdano izostaje, a to vidimo iz skraćenih zapisnika, i mislim da bi trebalo obratiti pažnju na to, sigurno bi dio sredstava mogli uštedjeti i preusmjeriti u neke socijalne kategorije. Molim vas da ubuduće obratite pažnju na ove izostanke i da sankcionišete odbornike. Dalje, pozicija 190, ovdje nema pozicija, recimo ekonomski kod 511-200, klasa 0950, grant za sanaciju i rekonstrukciju osnovne škole u Rasavcima. Mi smo izdvojili onih 186.000. Škola nije završena. Ja sam u savjetu roditelja osnovne škole, Dositej Obradović. Neko večer su roditelji iz te škole negodovali zašto škola nije završena. Djeca i dalje putuju ovamo, trebala je biti završena, i predložit ću zaključak da Skupština formira neko privremeno radno tijelo koje će utvrditi stvarno stanje te škole i vidjeti gdje su utrošene ova sredstva od 186.000 i da vidimo šta je još tamo potrebno da se ta škola završi. Amandmani nisu svi realizovani, oni moji amandmani vezano za naknade za vode i šume. Vidio sam ovdje da je raspisan izmjena plana javne nabavke 11. aprila 2019. vezana je za rekonstrukciju onih propusta tamo, međutim nisam kasnije našao nigdje ni da je izabran izvođač, ni da je taj amandman realizovan. Amandman, znači, poznat već ovdje svima. Nabavka opreme u mjesnim zajednicama, neko večer sam bio na sastanku savjeta mjesne zajednice Trnopolje, ono je jadno i čemerno gdje oni ljudi sjede tamo, iako su 4 člana savjeta, članovi DNS. Poslali su, kaže, zahtjeve za neke stolove i stolice, međutim, do dan danas ništa, treba to otići vidjeti gdje i u kakvim uslovima ljudi rade. Znači, amandmani ovi nisu izvršeni, naknada za korištenje sredstava od voda i korištenje sredstava od šuma nisu izvršene, i pitanje još jedno, pošto evo ističe mi vrijeme, gospodine predsjedniče, pregled kreditnih zaduženja grada Prijedora. Imamo ovdje 2 kredita, kanalizacija Tukovi i hitni oporavak od poplava. Nije navedeno kada su potpisani ugovori, navedeno je grace period. Nije navedeno kada počinje otplata, krediti su na 25 godina,
Ako kreću od sljedeće godine otplate, jer nije predviđeno ovdje u 2019. nikakva otplata, znači da ćemo mi zadnje rate kredita koje su podignute otplatiti 2045. godine. 2045. godine. Tražim, znači, samo da mi se kaže kada su potpisani ugovori o ovim kreditima, kanalizacija, tukovi i hitni oporavak od poplava. Hvala kolega Duratović.